Pozdrav svima, u ovom videu ćemo se podsjetiti grafičkog predstavljanja podataka. Podaci se mogu prikazati na različite načine. Jedan od njih je recimo prvi način, neka bude tabela. Dakle, ajmo recimo da vidimo kako bi predstavili uspeh učenika na jednom pismenom zadatku. Dakle, imamo broj ocen, dakle ocene. Možemo da imamo jedinicu, možemo da imamo dvojku, trojku, četvorku i ovdje stavimo peticu. Dakle, ovdje im pišemo ocena, a dole ćemo pisati broj učenika, dakle koliko njih je dobilo koju ocenu. Pa recimo ovdje stavimo 4, ovdje 8, ja sad pišem kobajagi, ovdje 3 i recimo ovdje 3. Dakle, ovo je tabelarni prikaz. Onda možemo prikazati, dakle, po dva, recimo, tačkasti dijagram. Dakle, uzet ćemo isto ovo, broj učenika i ocena. Dakle, ovako crtamo i sad recimo imamo jedinica, dvojka, trojka, četvorka, petica. Dakle, ovdje stavljamo ocena, a gore ćemo broj učenika. Sad sve zavisi od toga koliko ih ima, pa recimo 2, 4, 6, 8, 10, 12. Dakle, ovdje stavimo broj učenika. I sad ne znam da li da crtamo kao što smo crtali, kao da prikaz iz ove tabele, možemo i tako. Dakle, jedinicu imamo 4 učenika, pa stavimo ovdje tačkicu. Dvojke imamo 8 učenika, stavimo dakle ovdje tačkicu. Trojka imamo 10 učenika, to će biti ovdje. Četvorka imamo 3 učenika, dakle to ovdje negdje na sredini. I petica isto 3 učenika, pa će to biti ovako. Dakle, ovo je tačkasti, pa samo smo stavljali ovako tačkice, dakle ništa ne povezujete. I recimo treći prikaz može da bude linijski dijagram. Dakle, slično kao kod ovog prethodnog. Dakle, crtamo opet. Dakle, mi u ovom slučaju crtamo kao koordinatni sistem, samo što crtamo samo pozitivne ose. S obzirom da više ne vidimo gore tabelu, sad svejedno šta ćemo pisati, recimo stavimo ovdje meseci, svejedno. Prvi mjesec, drugi mjesec, treći mjesec, četvrti, peti, šesti mjesec, sedmi mjesec i tako dalje. Dakle, ovdje smo stavili mjeseca, recimo gore možemo da stavimo zaradu po mjesecima. I onda stavimo recimo ovdje 10.000, ovdje recimo 20, dakle sve po 10, 30, 40, 50, 60. I sad recimo prvi mjesec, zarada neka bude 20, drugi mjesec, sad ja idem na pamet, 25, treći 30, pa recimo četvrti opet 25, pa peti neka bude 40, pa opet 40, 50. I kod linijskog dijagrama ne ostavljamo samo tačkice, nego ih povezujemo. Zato se i zove linijski dijagram. Dakle, to bi izgledalo ovako. I imamo još nekoliko načina. Ajmo da vidimo četvrti način koji smo radili, je stubičasti dijagram. Dakle, opet crtamo. Da kažemo ove dve poluprave koje se seku pod uglom od 90 stepeni. I sad možete, dakle, možemo opet kao i
ovo gore, svejedno, dakle neka bude zarada. Dakle, prvi mjesec, sad ću malo ovako, drugi mjesec, treći mjesec i četvrti mjesec. I ovdje ćemo pisati, dakle, 10.000, pa imamo 20.000, 30.000, 40.000, 50.000, 60.000 i tako dalje. Pa recimo prvi mjesec, ovo je stubičasti, recimo bilo je 20.000, pa ćemo samo ovako. I dakle to je to, drugi mjesec neka bude 30.000, dakle to crtamo ovako. Dakle, ovi bukvalno stubovi moraju da budu odvojeni. Treći mjesec neka bude, ajde, 25. Četvrti mjesec možda 50. I, dakle, to je stubičasti dijagram. I pod 5 imamo histogram. Dakle, slično kao kod ovog stubičastog dijagrama. Dakle, ajmo da nacrtamo sliku i za ovo. Dakle, slično, ali da kažemo nije isto. Pa recimo ovdje stavimo prvi mjesec, ajmo ovako odvojeno malo, drugi mjesec, treći mjesec, kao i gore ćemo crtati. Dakle, iste podatke uzimamo, mjeseci i zarada, 10. Imamo 20, ovdje imamo 30, 40, 50.000, 60.000. I sad prvi mjesec je bilo 20.000, dakle uzmemo ovako za prvi mjesec, dakle morate srazmjerno da uzmete od drugog do prvog. Drugi mjesec smo ovdje pisali, u stvari prvi mjesec je bilo 20, ja sam sad 30. Pa ću ovo da smanjim, dakle prvi mjesec mi je gore bilo 20, ajde da pišemo isto. Drugi mjesec smo gore stavili da je 30, treći mjesec je bilo 25, dakle negdje na polovini. Četvrti mjesec smo stavili 50.000 i ovo bi bio histogram. Dakle, vidite koja je razlika između stubičastog i histograma. I šesti je kružni dijagram. Dakle, kada imamo ovako krug i ovako prikažemo, dakle, neke podatke, dakle, ovo moramo drugačije da obeležimo da bi se razlikovalo. I sad tipa negdje sa strane, dakle imate onu ovako obeleženo šta je šta. Pa recimo ovdje može Srbija, ovdje ćemo, ne znam, Bugarska i ovdje neka bude Mađarska. Neka to budu, ne znam, broj pobjeda na Euroviziji ili tako to, dakle neki podaci. Jedino što kod ovog kružnog dijagrama sve ovo morate procentualno da odredite da biste precizno ovo odradili. Dakle, ovdje morate procentualno ovo da uradite, zato i kružni tipa. Ovdje neka bude 80% otprilike. Dakle, ovdje će recimo biti 15 i ovdje 5%. Dakle, kod kružnog dijagrama, dakle, morate proporcionalno, dakle, u procentima sve to da odredite. Ajmo da se podsjetimo šta je to procenat, pošto smo već tu. Dakle, imamo da 1% je stoti deo jednog cijela. Pa kada imamo 1%, to je u stvari 1 kroz 100, odnosno delimo 1 podeljeno sa 100, a to je u stvari 0,01. Pa recimo, na primjer, da izračunamo 4% od 60 dinara,
dakle 4% od 60 dinara, dakle to je u stvari puta 60, odnosno 4 kroz 100 pa puta 60. I sad ovdje možete da skraćujete, skratite 0 i 0 i sad skratimo, u stvari nema ni potreba, možemo 6 puta 4 je 24 kroz 10, a to će biti koliko? 2,4. Dakle, tako se izračunavaju procenti. I što se tiče ove oblasti, trebalo bi da se podsjetimo kako se izračunava aritmetička sredina, a kako medijana. Aritmetička sredina brojeva dobija se deljenjem njihovog zbira brojem sabiraka. Naprimjer, za brojeve, ne znam, 3, 6, 8, 1, 2, da odredimo aritmetičku sredinu. Pa, dakle, sabirat ćemo ih 3 plus 6 plus 8 plus 1 plus 2 i delit ćemo ih, dakle, sa brojem sabiraka. Ovdje imamo 1, 2, 3, 4, 5 sabiraka, pa delimo sa 5. I sada vidimo ovo 3 plus 6 je 9 i 1, 10 i 8 i 2 je 10. Dakle, nisam namjerno uzela ove brojeve, ali sam dobila lepe brojeve, tako da aritmetička sredina će biti 4. Dakle, saberimo ih i podelimo sa brojem sabiraka. Ajmo da vidimo šta je to medijana. Medijana za ovakav niz brojeva određuje se tako što se brojevi poređaju u rastućem poretku. Pa recimo, ukoliko imamo brojeve date, dakle 3, 6, 1, 6, 5, pa 2, pa 5, pa recimo 4, pa recimo 3, pa recimo 6. Kako ćemo ovo uraditi? Dakle, treba da ih poređamo u rastućem poretku. Dakle, gledamo ove najmanje, imamo 1, pa imamo 2, pa imamo dve trojke, dakle morate i jednu i drugu da zapišete. Pa sad imamo, vidim, jednu četvorku, petica imamo dve, a šestice imamo tri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 brojeva, dole 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 brojeva. To je to. I sad šta radimo? Uzimo ovako prvi i posljednji i sve tako dok ne dođemo do sredine. E, sad su mi ostali ova dva broja. Ta dva broja uzimamo, dakle ovo je parna. Imamo paran broj članova, pa medijanu dobijamo tako što kad nađemo ova u sredini dva člana, saberemo ih i podelimo sa 2. Pa ovdje imam 9 kroz 2, a to je 4,5. Da sam imala neparnu medijanu, tipa imamo brojeve 1, 3, 1, 2, 4, 5, 7, 8 i još jedan broj mi treba, neka bude još jedna jedinica. Dakle, prvo ih poređam po rastućem, dakle 1, 1, 1, pa onda 2, pa će biti trojka, pa četvorka, pa petica, pa sedmica, pa osmica i opet idemo prvi, posljednji, prvi, posljednji, prvi, posljednji, prvi, posljednji. U ovom slučaju mi ostaje jedan broj i taj broj u stvari medijana ovog niza. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!